Bože, u pomoć mi priteci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Poklonimo se Gospodinu koji nas stvori. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo hridi Spasitelju svome. Pred licem ustupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama. Jer Gospodin je Bog velik, kralj velik nad svim bogovima. U njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planina. Njegovo je more, on ga je stvorio, i kopno koje načiniše ruke njegove. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se Gospodinu koji nas stvori. Jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove, ovce što on ih čuva. Oda danas glas mu poslušate, ne budite srca tvrda kao Meribi, kao udan mase u pustinji, gdje me iskušavahu očevi vaši, iskušavahu premda vidješe djela moja. 40 mi ljeta dodijavao naraštaj onaj, pa rekoh narod su nestalna srca i ne proniču moje putove. Tako se zakleh u svom gnjevu, nikad neće ući u moj počinak. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Poklonimo se Gospodinu koji nas stvori. Bjež noć i tmino oblače, već ide svjetlo nebo sja, ovara svijete smutljivi, Krist dolazi, iščezavaj. Sunčanom zrakom taknuta, po zemlji tama trga se, stvar svaka boju dobiva, u svjetlu zvijezde žarane. O Kriste, srećo jedina, prostodušno i čisto te, sa plačem pjesmom molimo, pomozi duhu našemu. Pun svijet je boja lažljivih, osvijetli ti nam pravi lik, ti pravo svjetlo blaženih, sjaj nama licem prejasnim. Nek bude Kriste kralju blag, sa Otcem tebi slava sva, ko tješitelju presvetom, i sad i u sve vjekove. Amen. Razveseli dušu sluge svoga, Gospodine, k tebi dušu uzdižem. Prigni uho svoje, Gospodine, i usliši me, jer sam bjedan i ubog. Čuvaj dušu moju, jer sam pobožnik tvoj. Spasi slugu svoga koji se uzda u te. Ti si moj Bog, Gospodine, smiluj mi se, jer povazdan vapijem k tebi. Razveseli dušu sluge svoga, jer k tebi, Gospodine, dušu uzdižem. Jer ti si, Gospodine, dobar i rado praštaš, pun si ljubavi prema svima koji te zazivaju. Slušaj, Gospodine, molitvu moju i pazi na glas vapaja mog. U dan tjeskobe vapijem k tebi, jer ćeš me uslišati. Nema ti ravna među bozima, Gospodine, nema dijela kakvo je tvoje. Svi narodi što ih stvori doći će i klanjat se tebi, Gospodine, i slavit će ime tvoje. Jer ti si velik i činiš čudesa, ti si jedini Bog. Uči me, Gospodine, svojemu putu, da hodim u istini tvojoj. Usmjeri srce moje da se boji imena tvojega. Hvalit ću te, Gospodine Bože moj, svim srcem svojim, slavit ću ime tvoje dovijeka. Jer tvoje ljubavi prema meni ima izobila, istrgao si moju dušu iz dubine podzemlja. O Bože, oholice se digoše name, mnoštvo silnika život mi vreba i nemaju tebe pred očima. No ti si, Gospodine Bože, milosrdan i blag, spor na srdžbu, sama ljubav i vjernost. Pogledaj na me i smiluj se meni, daj svome sluzi snage svoje i spasi sina sluškinje svoje. Daj mi milostivo znak naklonosti svoje, da vide moji mrzitelji i da se postide, jer si mi ti, Gospodine, pomogao, ti me utješio. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Razveseli dušu sluge svoga, Gospodine, k tebi dušu uzdižem.
Blago čovjeku koji hodi u pravdi i pravo govori. Čujte vi koji ste daleko što sam učinio, a vi koji ste blizu, poznajte mi snagu. Na Sionu strepe grešnici, trepet spopada bezbožnika. Tko će od nas opstati pred ognjem zatornim, tko će od nas opstati pred žarom vječnim? Onaj koji hodi u pravdi i pravo govori, koji prezire dobit od prinude, koji otresa ruku da ne primi mito, koji zatiskuje uši da ne čuje o krvoproliću, koji zatvara oči da ne vidi zlo. On će prebivati u visinama, tvrđe na stijenama bit će mu utočište. Imat će dosta kruha i vode će mu svagda dotjecati. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Blago čovjeku koji hodi u pravdi i pravo govori. Kličite Gospodinu kralju. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Pobjedu mu pribavi desnica njegova i sveta mišica njegova. Gospodin obznani spasenje svoje, pred poganima pravednost objavi. Spomenu se dobrote i vjernosti prema domu Izraelovu. Svi krajevi svijeta vidješe spasenje Boga našega. Sva zemljo, poklikni Gospodinu, raduj se, kliči i pjevaj. Zapjevajte Gospodinu uz citru i uza zvuke glazbala. Uz trublje i zvuke rogova kličite Gospodinu kralju. Neka huči more i što je u njemu, krug zemaljski i stanovnici njegovi. Rijeke nek plješću rukama, zajedno s njima neka se brda raduju. Jer Gospodin dolazi suditi zemlji. Sudit će krugu zemaljskom po pravdi i pucima po pravici. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Kličite Gospodinu kralju. Kratko čitanje iz knjige o Jobu. Gol iziđoh iz krila majčina, gol ću se ona moj vratiti. Gospod dao, Gospod oduzeo. Blagoslovljeno ime Gospodnje. Kad od Boga primamo dobro, zar da onda i zlo ne primimo? Prikloni mi Bože srce propisima svojim. Prikloni mi Bože srce propisima svojim. Život mi čuvaj na putu svojemu, propisima svojim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Prikloni mi Bože srce propisima svojim. Objava riječi tvojih prosvjetljuje, bezazlene urazumljuje. Iz knjige Ponovljenog zakona. U one dane Mojsije sazva sav Izrael pa im reče: vidjeli ste na rođene oči sve što je Gospodin učinio u zemlji egipatskoj faraonu, svim službenicima njegovim i svoj zemlji njegovoj. Velike kušnje što su ih vidjele tvoje oči, silne znakove i čudesa. Ali vam ne dade Gospodin do danas razuma da shvatite, očiju da vidite, ni ušiju da čujete. Vodio sam vas pustinjom 40 godina, odjeća se na vama nije izderala, niti su se sandale na vašim nogama raskidale. Kruha niste jeli, vina ni drugog opojnog pića niste pili, da biste znali da sam ja Gospodin, Bog vaš. Danas stojite svi pred Gospodinom, Bogom svojim, vaši plemenski glavari, vaše starješine i vaši nadglednici, svi muževi Izraela, djeca vaša, žene vaše i došljak koji je u tvome tavoru, od onoga koji ti sječe drva do onoga koji ti nosi vodu, da stupite u savez s Gospodinom, Bogom svojim, u savez zakletvom potvrđen, što ga Gospodin, Bog tvoj, danas s tobom sklapa, da danas od tebe učini svoj narod.
i da ti on bude Bog kako ti je rekao i kako se zakleo tvojim ocima, Abrahamu, Izaku i Jakovu. I ne sklapam danas ovaj savez sa zakletvom samo s vama, nego i sa svakim koji danas stoji ovdje s nama pred Gospodinom, Bogom našim, i sa svakim koji danas nije ovdje s nama. Sami znate kako smo boravili u zemlji Egipatskoj i kako smo prošli posred naroda kroz koje ste morali proći. Vidjeli ste njihove rugobe, njihove kumire od drveta i kamena, srebra i zlata što ih imaju. Neka ne bude među vama čovjeka ni žene, roda ni plemena kojemu bi se srce danas odvratilo od Gospodina, Boga našega, pa da ide iskazivati štovanje bogovima onih naroda. Neka ne bude među vama korijena koji rađa otrovom i pelinom. Neka se nitko, čuvši riječi ovog prokletstva, ne nada blagoslovu kazujući u svome srcu: bit će mi dobro ako poživim i po prohtjevima srca svoga. Nek povodanj utaži žeđ. Takvo me neće Gospodin nikad oprostiti, nego će se gnjev i ljubomornost Gospodnja izliti na tog čovjeka, tako da će se sve prokletstvo zapisano u ovoj knjizi na nju boriti, te će Gospodin izbrisati ime njegovo pod nebom. Prema svim prokletstvima ovog saveza, zapisanima u knjizi ovoga zakona, Gospodin će ga odstraniti na njegovu propast od svih plemena izraelskih. Kasniji naraštaj, sinovi vaši poslije vas, i stranci koji dođu iz daleke zemlje, kad vide zla ove zemlje i bolesti što će ih Gospodin pustiti na nju, reći će: sva je zemlja njegova samo sumpor i sol, niti se što sije, niti što klija, nikakva travka na njoj ne raste, jednaka je srušenoj Sodomi i Gomori, Admiji se bojimo, što ih Gospodin sruši u svojoj ljutini i gnjevu. I svi će narodi pitati: zašto učini Gospodin ovako u ovoj zemlji? Kakva je morala biti žestina toga silnoga gnjeva? Onda će im se reći: jer su ostavili savez što ga je Gospodin, Bog otaca njihovih, bio sklopio s njima kad ih je izveo iz zemlje Egipatske, i jer su otišli da iskazuju štovanje drugim bogovima i njima se klanjali, bogovima kojih nisu poznavali i kojih im on nije odredio. Zato se Gospodnji gnjev izlio na ovu zemlju i palo na nju sve prokletstvo zapisano u ovoj knjizi. Gospodin ih je iščupao iz njihove zemlje u ljutini, srdžbi i velikom gnjevu, te ih bacio u drugu zemlju. Tako je i danas. Što je sakriveno pripada Gospodinu, Bogu našemu, a objava nama i sinovima našim zauvijek, da vršimo sve riječi ovoga zakona. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Krist je postao za nas proklet da na pogane dođe blagoslov Abrahamov, da obećanje duha primimo po vjeri. Bog nas je izveo iz zemlje Egipatske i oslobodio nas iz kuće ropstva, da obećanje duha primimo po vjeri. Iz izlaganja svetog Tome Akvinskoga, prezbitera. Koja je potreba bila da Sin Božji za nas trpi? Velika. Može se navesti velika i dvojaka potreba. Prva kao ustuk protiv grijeha, druga kao uzor djelovanja. Kao ustuk, jer protiv svih zala u koja upadamo zbog grijeha, nalazimo ustuk u Kristovoj muci, ali nije manja korist s obzirom na uzor, jer je Kristova muka dostatna da posvema osmisli naš život. Tko god hoće da živi savršeno, ne treba ništa drugo da učini nego da prezre što je Krist prezrao na križu i poželi što je Krist želio. Nijedan uzor kreposti nije daleko od križa. Ako tražiš uzor ljubavi, nitko nema veće ljubavi od ove, da položi svoj život za prijatelje svoje. To je Krist na križu. I zato, ako je za nas dao svoj život, ne smije nam biti teško podnijeti svakojako zlo za njega. Ako tražiš strpljenje,
Nema uzvišenijega od onog na križu. Dvoje naime čini da strpljenje bude veliko, ili kad se strpljivo podnose velike stvari, ili kad se podnosi ono što bi se moglo izbjeći, a ne izbjegava se. A Krist je na križu podnio i velike stvari i strpljivo, jer mučen nije prijetio. Vodili su ga na žrtvu kao ovcu, a on ne otvori usta svojih. Veliko je dakle strpljenje Kristovo na križu. Sa strpljenjem trčimo na utakmici koja nam je određena, upirući pogled u začetnika i dovršitelja vjere, u Isusa, koji namjesto određene mu radosti podnese križ, ne mareći za sramotu. Ako tražiš uzor poniznosti, pogledaj raspetoga. Bog je htio biti suđen pod Poncijem Pilatom i umrijeti. Ako tražiš uzor poslušnosti, pođi za njim, koji je bio Ocu poslušan do smrti, jer kao što su neposlušnošću jednoga, to jest Adama, mnogi postali grešnici, tako će i poslušnošću jednoga mnogi postati pravednici. Ako tražiš uzor preziranja zemaljskih stvari, pođi za njim, koji je kralj kraljeva i gospodar gospodara, u kome je sakriveno sve blago mudrosti i znanja, a na križu je svučen, izrugan, popljuvan, izudaran, trnjem okrunjen i napokon žučju i octom napojen. Neka te dakle ne zaokupljaju haljine i bogatstvo, jer podijeliše među se haljine moje, ne časti, jer je on doživio poruge i udarce, ne dostojanstva, jer spletoše trnovu krunu i postaviše mi je na glavu, ne naslade, jer u mojoj me žeđi octom napojiše. Iz izlaganja svetog Tome Akvinskoga, prezbitera. Zato se pomolih i dobih razbor, zavapih i primih duh mudrosti. Zavoljeh je više nego žezla i prijestolja i ništa ne cijenih bogatstvo u usporedbi s njom. Tko bi, Gospodine, doznao tvoju volju da ti nisi dao mudrosti i da s visine nisi poslao duha svoga svetoga? Zavoljeh je više nego žezla i prijestolja i ništa ne cijenih bogatstvo u usporedbi s njom. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme poče Isus ponovno poučavati uz more. Izgrnu se k njemu silan svijet, te on uđe u lađu i sjede na moru, a sve ono mnoštvo bijaše uz more na kopnu. Poučavao ih je u prispodobama mnogo čemu. Govorio im u pouci: poslušajte, gle, iziđe sijač sijati, i dok je sijao, poneko zrno pade uz put, dođoše ptice i pozobaše ga. Neko opet pade na kamenito tlo, gdje nemaše dosta zemlje. Odmah izniknu, jer nemaše duboke zemlje. Ali kad ogranu sunce, izgorje, jer nemaše korijena, osuši se. Neko opet pade u trnje i trnje uzraste i uguši ga, te ploda ne donese. Neko napokon pade u dobru zemlju i dade plod. Razastre se i razmnoži, te donese jedno 30-struko, jedno 60-struko, jedno 100-struko. I doda: tko ima uši da čuje, neka čuje. Kad bijaše nasamo, oni oko njega zajedno s 12 pitahu ga o prispodobama i govoraše im: vama je dano tajstvo kraljevstva Božjega, a onima vani sve biva u prispodobama. Da gledaju, gledaju i ne vide, slušaju, slušaju i ne razumiju, da se ne obrate pa da im se otpusti. I kaže im: zar ne znate tu prispodobu? Kako ćete onda razumjeti prispodobe uopće? Sijač sije riječ. Oni uz put gdje je riječ posijana, jesu oni kojima netom čuju, odmah dolazi sotona i odnosi riječ u njih posijanu.
Zasijani na tlo kamenito jesu oni koji kad čuju riječ, odmah je s radošću prime, ali nemaju u sebi korijena, nego su nestalni. Kad nastane nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah se sablazne. A drugi su oni u trnje zasijani. To su oni koji poslušaju riječ, ali nadošle brige vremenite, zavodljivost bogatstva i ostale požude uguše riječ, te ona ostane bez ploda. A zasijani na dobru zemlju jesu oni koji čuju i prime riječ, te urode 30-struko, 60-struko, 100-struko. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Molitva srca. Iskaži nam dobrotu svoju i sjeti se saveza svetog svojega. Blagoslovljen Gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj. Podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu, izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Iskaži nam dobrotu svoju i sjeti se saveza svetog svojega. Molbu svoju upravimo Kristu koji hrani i njeguje crkvu, za koju sebe sama preda. Njemu zavapimo riječima: pogledaj, Gospodine, crkvu svoju. Blagoslovljen da si, Kriste, pastiru svoje crkve, jer ti nam danas daješ život i svjetlo. Daj da ti budemo zahvalni za taj radosni dar. Pogledaj, Gospodine, crkvu svoju. Pogledaj milostivo na narod koji je u tvoje ime sabran. Ne dopusti da propadne itko od onih koje ti je Otac predao. Pogledaj, Gospodine, crkvu svoju. Vodi svoju crkvu putem svojih zapovjedi, nek ti je Duh Sveti učini vjernom. Pogledaj, Gospodine, crkvu svoju. Oživljuj crkvu za stolom riječi i kruha. Ojačana tom hranom neka radosna ide za tvojim stopama. Pogledaj, Gospodine, crkvu svoju. Osobna molitva. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodine, obasja nas svojim svjetlom da se Tebi uvijek obraćamo, jer Tvojom smo mudrošću sazdani i Tvoja nas providnost upravlja. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla i priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala.